javna ustanova zeleni prsten zagrebačke županije u suradnji s fondom za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i ove godine nastavlja s realizacijom projekta zaštita i očuvanje bijele rode projekt ima za cilj očuvanje gnijezda bijele rode na krovovima objekata kao i participaciju dijela troškova popravka krovišta kako bi ostvarili naknadu od 92 dva eura vlasnici objekata koji sudjeluju u projektu trebaju provjeriti već popunjene podatke u obrascu koji su dobili na kućnu adresu po potrebi izmijeniti ili ispuniti podatke koje nedostaju te potpisati. Popunjeni i vlastoručno potpisani obrazac potrebno je poslati najkasnije do 19. kolovo za 2024. godine na adresu javne ustanove Zeleni prsten Zagrebačke županije. Za one koji ne sudjeluju u projektu, a htjeli bi se prijaviti, mogu poslati e-mail javnoj ustanovi. Do sada sela s najvećim brojem roda na području Zagrebačke županije bili su Donja Kupčina i Donja Zdenčina. Bijela roda simbol je očuvanih prirodnih staništa te tradicionalnih krajolika. Rode svake godine nagrađuju svoja gnjezda, a isto gnjezdo može se koristiti desetljećima, pa čak i više od 100 godina. Najveća gnjezda mogu biti visoka i široka preko 2 metra te doseći masu od 1000 kg, zbog čega dolazi i do oštećenja krovišta.